Sastanak predsjednika i potpredsjednika federacije završen je bez konkretnog dogovora. Ipak, Refik Lendo najavio je da će u narednih 7 do 10 dana SDA ponuditi rješenja koja će biti prihvatljiva i za osmorku, a da taj prijedlog neće utjecati na ustavne promjene. Stojanović i Bradara tvrde da je to nova kupovina vremena i novih 7 dana čekanja. SDA će ponuditi novo rješenje. Za 7 do 10 dana trebao bi se održati novi sastanak na kojem bi analizirali nova rješenja i dali konačan odgovor građanima kako dalje oko formiranja vlade federacije. Ja sam zamolio da u narednih 7 do 10 dana, danas ništa ne odlučujemo, nego u narednih 7 do 10 dana da stranka demokratske akcije ponudi određena rješenja, mislim da ćemo ponuditi, i za tih 7 do 10 dana da ja ponovo iniciram sastanak predsjednika političkih partija da još jednom izanaliziraju i konačno daju odgovor građanima kako i na koji način dalje u formiranju vlade federacije. Tvrdi da do blokada neće doći. Smatra da se odluke moraju donijeti na nivou stranaka prije Šmitovih odluka i smatra da je svako rješenje bolje od nametanja odluka. Ja sam zamolio da ne bi danas donosili neke konačne odluke, presjecali upravo vodeći računa o odluci parlamenta federacije koji je inicirao da visoki predstavnik ne donosi svoje neke odluke bonske i s druge strane vodeći računa o upozorenju na neki način i sugestijama visokog predstavnika da građani preko svojih institucija, odnosno rukovodstvo i politički lider iznađu rješenje. Ja smatram da je to rješenje najbolje da mi donosimo za Bosnu i Hercegovinu i za federaciju. Potpredsjednik federacije Igor Stojanović poručio je kako ne očekuje da Lendo u narednim danima promijeni mišljenje o formiranju vlasti u federaciji. Na konstataciju da će Refik Lendo predložiti novi sastanak predsjednika stranaka, Stojanović ističe kako je to predložio i ranije te da se ništa nije promijenilo. Nikakvog iznenađenja nema. Gospodin Lendo je zatražio dodatnih 7 dana. Status odluke o imenovanju vlade je nepromijenjen. Stojanović to smatra pokušajem hvatanja za slamku kako bi se ostalo u vladi federacije. Ne misli da je to korektno i odgovorno. Ne vidim u ovom trenutku bilo kakav nagovještaj da bi on želio promijeniti odluku. Da li će se to desiti u nekih narednih 7 dana ili će prije njega gospodin Šmit reagovati, mislim da treba sačekati. Predsjednica federacije Lidija Bradara oglasila se saopštenjem. Naglasila je da je današnji sastanak nije rezultirao nikakvim promjenama stavova, osim što je gospodin Lendo, kako je rekla, sam sebi dao dodatnih 7 dana. Što se mene tiče, vlada je imenovana i čeka potvrđivanje. Odluku, donesenu sukladno ustavu i zadanim rokovima, kao i parlamentarnoj većini, ne mislim mijenjati. Sve ostalo je kupovina vremena i blokada. U međuvremenu lider HDZ-a Bosne i Hercegovine odbacio je mogućnost promjene osmorke kao partnera za uspostavu vlasti. SDA je dobila mjesto potpredsjednika federacije i na njega izabrala Lendu. Prema sadašnjem ustavu, bez njegovog potpisa na odluku predsjednice federacije Lidije Bradare, nije moguće nastaviti proceduru izbora nove vlade.